raspravi odbora za promet i turizam u Europskom parlamentu početkom tjedna prisustvovali su hrvatski državni tajnik u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture Josip Bilaver i državni tajnik u Ministarstvu turizma Frano Matušić, koji su predstavljali hrvatske prioritete predsjedanjem Vijećem Europske unije u sektoru prometa i turizma, a priliku za osvrti i pitanje iskoristio je zastupnik IDS-a u Europskom parlamentu Walter Flego, kao jedini član odbora za promet i turizam iz Hrvatske. Flego je kazao kako bi glavna tema o povezanoj Europi trebala biti tema Europe jednakih mogućnosti, ali nažalost istočna Europa jako zaostaje. To se najbolje vidi kada se usporedi željeznički promet u zapadnoj i istočnoj Europi. Prvi brzi noćni vlak iz Beča do Brisela, koji je početkom tjedna počeo s prometovanjem, za nas je znanstvena fantastika, kazao je Flego, podsjetivši kako put vlakom od Zagreba do Budimpešte traje 5,5 sati za 350 km, a od Pule do Zagreba za nešto više od 200 km treba čak 12 sati. Flego je naglasio da se zbog takvih dužih putovanja građani okreću cestovnom prometu, što rezultira dodatnim zagađenjem okoliša i povećanjem smrtnosti na cestama, u čemu, nažalost, istočna Europa prednjači. Moj savjet maksimalno se uključiti u reviziju europskih prometnih koridora, te vas molim da budete jako aktivni i ažurni, jer je to prvi korak za izgradnju moderne željezničke infrastrukture, kazao je Flego, te postavio pitanje državnom tajniku Bilaveru. Rekli ste da vas najviše veseli Green Deal, a Hrvatska je sa 1,3% obnovljivih izvora energije u prometu predzadnja u Europi. Što konkretno mislite učiniti po tom pitanju kako bismo do 2030. došli na 14%? Državni tajnici prihvatili su između ostalog prijedloge oko važnosti revizije TNT mreže, odnosno jačanja željezničke infrastrukture, naglasivši to kao prioritet i prvi korak ka modernizaciji željezničke infrastrukture te uključivanju hrvatskih prometnica u veliku TNT mrežu.